Pa evo, dobar dan i dobrodošao u ciklus webinara u organizaciji Agencije za mobilnost i programe Europske unije pod nazivom Prijatelji Twinninga o medijskoj pismenosti i dezinformacijama, kojega ćemo voditi i moderirati moja draga kolegica Danijela Usmijani i ja, Ana Marketing Sedlar. Odmah na početku ovoga webinara skrenula bih vam pozornost kako je u chatu podijeljena poveznica na potpisnu listu, pa vas molim da ju ispunite kako bismo vam mogli dodijeliti potvrdu za sudjelovanje. Također ću vam podijeliti poveznicu na kartu u Padletu kako bismo evo na kraju webinara vidjeli iz kojih nam krajeva dolazite, pa vas molimo da na karti označite mjesto iz kojega dolazite. Kako je ovogodišnja e-twinning tema medijska pismenost i dezinformacije, a tko bi nam bolje mogao približiti tu tematiku nego upravo prijatelji e-twinninga, pa je zbog toga i nastala ideja ovoga ciklusa webinara pod nazivom Prijatelji e-twinninga o medijskoj pismenosti i dezinformacijama. Inače, prijatelji e-twinninga su zapravo razne ustanove, organizacije, inicijative koje nude visoko kvalitetne resurse i prilike, ideje povezane sa svojim područjima stručnosti, a sve kako bi zapravo pomogle i twinerima unaprijediti svoje vještine i znanja. Važno je naglasiti kako prijatelji i twininga dijele vrijednosti samoga i twininga. Cilj ovakve suradnje je dijeljenje stručnih znanja svim odgojno-obrazovnim djelatnicima putem mrežnih seminara, radionica i naravno dijeljenje visokokvalitetnih materijala. Danas je s nama jedan od prijatelja i twinninga, a o kome je točno riječ, reći će nam Danijela. Danijela, izvoli. Pa lijep pozdrav svima i od mene. Evo danas nam je iznimna čast, s obzirom da je veljača uvijek nekako mjesec u kojem smo svi koncentrirani na onaj datum koji je bio ove godine 9. veljače, kad smo svi bili u aktivnostima vezanima za sigurnost na internetu i radili smo niz različitih aktivnostima, a u njima je sigurno prednjačio i vodio naš centar za sigurni internet. I danas je s nama Vanja Šokić, stručna suradnica, psihologinja Centra za nestalu i zlostavljanu djecu u okviru kojeg djeluje i Centar za sigurni internet. Gospođa Vanja sudjeluje u nizu aktivnosti i programima udruge, u pripremi i provedbi projektnih prijedloga, provođenju niza edukativnih aktivnosti koje su namijenjene i djeci i mladima i roditeljima, pa i stručnjacima i nastavnicima i u nizu provedbi promotivnih aktivnosti. Gospođa Vanja ima dugogodišnje iskustvo također u pripremi i provedbi projektnih prijedloga i na nacionalnoj i na međunarodnoj razini, na provedbi socijalnih usluga koje su namijenjene ranjivim skupinama građana. Također završava i kognitivno-behavioralnu psihoterapiju i provela je niz edukativnih aktivnosti i sa djecom, kao što smo rekli, s roditeljima, sa stručnjacima. Evo, nama je stvarno drago da smo uspjeli ukrasti malo vašeg vremena da budete s nama. Pa vas molim da nam prije svega predstavite udrugu, centar i malo pobliže opišete koje su to aktivnosti i djelatnosti koje vi Pa, dobar radite. dan Izvolite. svima. Hvala vam na ovom predstavljanju i hvala puno na ovome pozivu. Mi jesmo prijatelji e-twinninga kroz Better Internet for Kids. Centar za sigurniji internet evo djeluje već pa sad 6 godina u sklopu Centra za nestalu i zlostavljanu djecu. Pa bih ja za početak prvo malo nešto više rekla o našoj samoj udruzi. Ako se vi slažete, ja bih podijelila s vama moje ekrane sada samo da vidim kako je to najbolje za napraviti. Samo odite na share my screen, evo već vi ste znali. Ovako. I može ovako vidimo. Vidite? Mislim da se vidi. Super Super. se vidi. Pa Centar za nestalu i zlostavljanu djecu je u stvari neprofitna organizacija koja je osnovana još 2006. godine
I u biti sa ovim nekim svojim baš aktivnim radom na različitim nacionalnim projektima i europskim projektima je započeo tamo negdje oko 2011. 2012. godine, s tim da je sa ovim danom sigurnijeg interneta još započelo sa 2010. godinom. Tako da bi u stvari onako u samim počecima smo mi već krenuli, iako tada nismo imali oformljeni centar za sigurni internet. Ali kao udruga u biti prvenstveno imamo nekoliko ciljeva. Osim što se bavimo sigurnosti i zaštitom djece i mladih na internetu, bavimo se, dakle, ono što je neka naša osnovna misija je zaštita dječjih prava, a ponajviše prevencija zlostavljanja i zanemarivanja djece i mladih u svakom obliku. Radimo i na prevenciji nestanka djece i mladih te sprječavanja trgovine djecom, te promicanje razvoja, unapređenje, zdravlje i kvalitete. Znači, mi imamo različite stvarno projekte koji su po nekom tom krovnom, moglo bi se reći paradigmom, a to je dobrobit djece i mladih. I ja sam za danas u biti za predstavljanje same udruge htjela proći kroz četiri glavna područja našeg rada i djelovanja. Ono što je najvažnije za spomenuti je u biti tretmanski rad sa djecom kroz poludnevne boravke za djecu s problemima u ponašanju. Mi usko surađujemo sa centrima za socijalnu skrb i otvorili smo kroz socijalnu uslugu poludnevne boravke u Osijeku, Našicama, Slavonskom Brodu, Požegi i Vinkovcima te Virovitici, a od prošle godine i u Dardi i Podgoraču. Dakle, to je nešto što je u stvari osnova našeg rada i rad sa djecom koja imaju probleme u ponašanju, u prevenciji u stvari nekih težih oblika problema. Sljedeće područje rada je savjetovalište za djecu, mlade obitelji. Naša obitelj udruga sada broji preko, u stvari preko 20 djelatnika. S tim da u samom savjetovalištu je ovdje gdje smo u središtu Osijeka 6 djelatnika, ali isto tako uključujemo i vanjske stručne suradnike i psihologe i socijalne pedagoge i one koji imaju neke psihoterapijske škole u sam savjetodavni rad, gdje onda osim i djece uključujemo i roditelje i obitelji koje su u potrebi. Kroz samo savjetovalište tu smo isto niz projekata prevencijskih pokrenuli, što od prevencije ovisnosti imamo, dakle, usmjereno na sada ovo zadnje što je krenulo sa 2019. godinom je resocijalizacija mladih počinitelja kaznenih djela, tako da stvarno veliki je u stvari djelokrug rada. Jedno od područja rada je i podrška djeci, roditeljima i skrbnicima u situacijama ukoliko dolazi do nestanka djeteta, bijega od kuće ili iz doma ili institucije, odnosno kada roditelji, nažalost, ima situaciju, odvedu dijete u stranu državu bez suglasnosti drugog roditelja ili kada je dijete bez zakonskog zastupnika. U stvari, mi tu ne radimo neku intervenciju, već više radimo isto tako na prevenciju upravo ovakvih situacija, a u slučaju da dođe do tih situacija kroz našu besplatnu liniju 116 000, radimo onda na pružanju podrške obitelji u takvim nekim kriznim situacijama ili samoj djeci na koji način da dođu do nekih trenutnih informacija koje im trebaju ili što je potrebno onda prijaviti policiji, na koji način se onda obratiti nekim drugim institucijama. Osim toga, ono zbog čega smo se danas tu i našli je upravo naš Centar za sigurni internet koji je kroz projekt koji je na europskoj razini, Safer Internet Center, Making Internet Better, je zaživio 2015. godine. I ja mogu reći da sam od 2015. godine na tom projektu sudjelovala i kao stručni suradnik psiholog, u jednom trenutku i kao zamjenik projekt menadžera i kao voditelj tog projekta,
Tako da on je trajao prvo jednu godinu, pa se raspisivao natječaj, pa je onda trajao 2 godine, pa smo imali jednu godinu i bez, ali smo mi nastavili i bez samog projekta dalje raditi. Aktivnosti koje centar provodi i ove godine smo ponovno dobili i kroz projekt i financijska sredstva, tako da smo mogli onda osigurati neke dodatne sadržaje, a samim time planiramo u ovoj godini još dodatne aktivnosti. Ono što je važno za reći je da Centar za sigurniji internet, dakle, ima isto svoja određena područja djelovanja. U sklopu njega smo formirali hotline, što je obrazac online na stranici csi.hr, gdje se može prijaviti svaki neprimjereni sadržaj. I helpline, što je besplatna telefonska linija, gdje kolegica psihologinja također pruža besplatnu pomoć i podršku radnim danom od 8 do 20 sati. Osim ta dva područja imamo i awareness, koji se u stvari bavi osvještavanjem i senzibiliziranjem svih građana upravo za ovu temu rizika i izazova koje danas djeca i mladi u stvari prolaze boraveći sve više i više na internetu. To bi ukratko nekako bilo o samoj udruzi. Kasnije bih ja voljela onda s vama, jel, kako smo se dogovarali, proći malo o ovom samom danu sigurnijeg interneta koji smo spominjali. Ali evo, ovo bi bilo nekako za početak o samoj udruzi. Pa ću ja sada se vratiti. Samo da ovo proširimo. Evo super. Samo vas molim da nam vratite evo prezentaciju. Može. Evo, ostavit ćemo, Dobro. možemo na ovome slajdu. Da. Priznati kako je zapravo vrlo zanimljivo područje vašega rada. Koliko sam vidjela, pitanja u chatu nema. Ono što je sada aktualno u školama, to je svakako provedba projektne nastave koja često puta zahtjeva i kreiranje različitih materijala poput primjerice nekakvih seminarskih radova. I mi koji radimo u srednjoj školi znamo da je sada i vrijeme kada učenici završnih razreda pišu završne radove. Svi ti učenici zapravo prilikom kreiranja svojih uradaka trebaju poštivati autorska prava i naravno znati prepoznati kvalitetan tekst i literaturu. Pa me zbog toga zanima na koji način, odnosno kojim metodama, materijalima, radionicama Centar za sigurniji internet promiče aktivnosti kojima se poštuju tuđi uradci, odnosno autorska prava i na koji način osvijestiti učenike o problemu lažnih vijesti. Vjerujem kako će evo ovaj odgovor biti zanimljivi našim sudionicima. Čisto da znamo i u školama provesti aktivnosti s učenicima, znači ne samo u sklopu e-twinning projekata, već zapravo i kroz redovnu nastavu. Pa evo, ja bih to se svakako osvrnula na aktivnosti koje mi radimo kroz medijsku pismenost. Dakle, što se tiče autorskih prava, u našim aktivnostima i radionicama koje radimo sa djecom i mladima, izričito da sada spominjemo termin autorskih prava kao takav, rijetko kad čak i koristimo, ali ono što radimo je poticanje razvoja kritičkog razmišljanja prilikom pristupa i objavi bilo kakvog sadržaja na internetu i radimo na tome da prilikom kreiranja određenih svojih radova koristeći druge izvore da dobro provjeravaju odakle ti izvori dolaze, da navode i citiraju gdje su svoj rad pronašli, odnosno što su koristili i gdje, a poglavito kada se tiče fotografija. Mi isto tako nastojimo, imamo grafičkog dizajnera koji izrađuje
određene fotografije i za nas, ali isto tako ako mi koristimo fotografije sa interneta, nastojimo onda koristiti one koje su besplatne, a vrlo lako se mogu naći na Pixabayu i različitim još baš platformama i stranicama koje nude i dostupne su dakle za javnost. I ono na što ih upozoravamo je da svakako provjere fotografije imaju svoj i zaštitni jel, simbol koji može biti ili sam autor fotografije čak naveden ili može stajati copyright. Znači to je isključivo što se tiče nekih fotografija na što smo mi usmjereni kod razgovora sa djecom. A vezano za samu tu temu i kako im to što bolje u stvari predočiti i nekako učiniti možda to zanimljivijim, je upravo kroz davanje nekih primjera. Barem mi na taj način s njima radimo. Imamo jako puno u stvari radionice i materijala koje bih vam kasnije pokazala gdje do njih možete doći. Tako da možete i kroz te neke radionice prilagoditi sebi i samoj temi koju ćete s njima prolaziti, pa tako i što se tiče zaštite autorskih prava. Mislim da kod nas ova europska direktiva koja je bila na glasanju, čini mi se, 2018. godine, upravo vezana za zaštitu autorskih prava na internetu. Moram priznati da sad ne znam točno u kojoj fazi, jer sam bila na porodiljnom, pa sada nisam točno popratila situaciju, ali što se tiče toga, znam da je bilo čak u razmatranju do te mjere da društvene mreže će tražiti dakle, da se ispunjavaju doslovce određeni podaci prilikom stavljanja nekih svojih vlastitih sadržaja na društvene mreže. Isto tako će se puno više onda obratiti pozornost prilikom skidanja određenih fotografija i dijeljenja sadržaja putem društvenih mreža. I tu se onda jel, postavlja i ta pitanja i dileme vezane za cenzuru i neku slobodu dakle, dijeljenja informacija, gdje je tu sada neka granica. I mislim da se to još uvijek nekako i na europskoj razini sada gleda, jer internet je stvarno jedan, ja bih rekla, savršen alat, ali s druge strane ovisi koga koristi i na koji način. Tako da kao što postoje neka pravila i norme ponašanja van interneta, tako da idemo sve više i više prema tome da će se upravo takve neke norme i pravila ponašanja sve više i više stavljati i na sam internet. Evo ja ću se malo isto tako uključiti. S obzirom da smo mi eTwinning ambasadori i da ste vi prijatelji eTwinninga, nekako bih htjela i podsjetiti sve naše sudionike da je jedna od sastavnih dijelova svakog eTwinning projekta i aktivnost koja je povezana i sa sigurnošću na internetu, s obzirom da djeca rade u virtualnom okruženju, ali i sa tim autorskim pravima. Jel? E sad, ta aktivnost najčešće, ako projekt nije nužno vezan tematski uz tematiku interneta, rada na internetu i same sigurnosti, vrlo često se nekako onako ponekad čak i nekako nespretno može izvesti, fali ljudima ideja što bi oni konkretno mogli sa učenicima koji su članovi projektnog tima, ali i šire naravno i u razredu. Najčešće i radimo i provodimo projekte u razredima s našom djecom, s obzirom da se eTwinning nekako ugura u naše kurikulume i provodimo ga ne samo na satovima informatike ili satovima razrednih odjela, već ih provodimo, evo, već tu imamo sudionike koji aktivno provode u nizu predmeta. Pa možete li možda ovako dati neku sugestiju vezanu baš za sigurnost na internetu, možda koja bi to aktivnost bila onako zgodna da djeca baš budu angažirana i da njima ostane najveći utisak i najveća nekakva znanja vezana i za sigurnost u internetu prije svega. Pa kao što sam rekla, znači na kraju ove moje prezentacije ja sam popisala znači naše linkove gdje točno možete skinuti sadržaje,
gdje ćete naći i smjernice i aktivnosti koje smo mi provodili i radionice upravo na ove teme. Ali ono što vam mogu iz nekog svog iskustva reći kod motivacije djece i organizacije samog rada, ono što smo mi vidjeli je aktivno njihovo uključivanje. Znači, imamo možda nekako tu, pa ne znam, je li to privilegija, ja bih ju tako nazvala, da nam dolaze djeca svaki dan, njih 12, upravo što sam spominjala, poludnevni boravak za djecu s problemima u ponašanju. I to jesu onako djeca u stvari koja imaju određene potrebe, ali onda neke aktivnosti upravo najviše provedemo onda s njima i tu vidimo na koji način ih najviše možemo motivirati, a to je da njima damo odgovornost na način da njih pitamo kako bi oni osmislili radionicu na tu i tu temu. I stvarno dobivamo svakakve ideje i mi smo onda ti koji njih usmjeravamo i vodimo. Oni se onda u biti i daju na to i često u biti vidimo da oni stvarno jako puno znaju. Nekad i puno više nego mi. I sve neke stvari koje mi već godinama pričamo o čuvanju osobnih podataka, o tome da je svaka fotografija na kojima smo mi isto tako naš osobni podatak, da postoji različiti načini na koji se prikupljaju podaci kada pristupe određenoj stranici. Oni to već negdje su tu i znaju. I ne smijemo zaboraviti da su djeca s kojom mi sada radimo u biti već prirodni sudionici tehnologije i da su oni od svog u stvari rođenja uključeni u i tehnologiju i internet i da su oni njime okruženi i da to njima stvarno postaje nešto što im je prirodno tu. I samim time oni trebaju u stvari vođenje. Više nego da i mi sada tu nešto i predajemo i zainteresiramo, već vođenje i mislim da je rad kroz radionice, kroz manje skupine, kroz dijeljenje određenih tema i recimo mi smo sada na danu sigurnijeg interneta ugostili youtubere koji su, evo, osobno, ja kad sam došla, meni bili nepoznati, ali oni su ti koji njih znaju. I oni su ti koji su onda jednostavno znali i što pričati s njima i na koji način se povezati i što će ih pitati. I to je bio sasvim neki drugi aspekt rada na koji smo i mi inače navikli i čak smo naišli na jako puno poteškoća jer su djeca bez obzira i na neka upozorenja i što mi već govorimo jako dugo, u stvari bila na tom webinaru za djecu bez nadzora odraslih osoba. I imali su pristup i chatu koji mi zbog tehničkih mogućnosti nismo mogli odmah isključiti. I samim time oni su svašta pisali u chatu, što je bilo apsolutno neprimjereno. I mi smo u dogledno vrijeme odmah to, čim smo uspjeli, čim nam je tehnička podrška to omogućila, isključili. Ali jednostavno oni trebaju vođenje, znači trebaju način na koji će dobiti od nas povratnu informaciju što je ok, što nije, ali na njima neki zanimljiv način. I mi smo nastojali, evo recimo, kroz youtubere način na koji oni štite svoje, recimo, uratke, video uratke, način na koji se oni prezentiraju. Dakle, oni su isto mladi ljudi koji žive, doslovce dobiju određenu veću zaradu od toga što rade, bez obzira da li imaju još neki sporedni posao uz to. Tako da neki novi svijet još dolazi sa internetom i na nama svima je da se u biti prilagođavamo i učimo cijelo vrijeme. Da, svakako. Djeca su zapravo digitalni urođenici, jel? Tak se nekako kaže da su nove generacije već rođene ono, s tehnologijom, što se posebice vidi onako kad krenemo, pogotovo ja, nastavnik informatike na satu. I činjenica je da su influenceri njima postali ono uzori.
I tu je jedna kvaka kroz koju možemo dobiti puno i to je bila izvrsna ideja i ja sam isto svojim učenicima bila proslijedila, tako da je ono bilo jako, jako interesantno. Ono što nas još zanima je također da li postoji možda eventualno tijekom eTwinning projekata mogućnost nekakve suradnje sa vama. Ja znam da vi imate izuzetno odgovorne domene posla i osjetljive skupine i da imate strašno veliki angažman oko toga, ali ukoliko se pojavi nekakva potreba ili da li vas možda mogu ljudi pitati za savjet ili možda da im budete na neki način malo gost u tom nekakvoj aktivnosti koja je vezana baš za sigurnost. Apsolutno, apsolutno, dapače i vezano za sudjelovanje eventualno i putem ovako online nekog webinara i na samom satu. Mi radimo dakle webinare i za stručnjake, radimo i webinare i za djecu i mlade i radionice za djecu i mlade i čak na našoj Sini platformi možete vidjeti već snimljene webinare što imamo različitih stručnjaka iz Hrvatske, koji su dostupni i za nastavnike i za profesore i za roditelje. Tako da u biti mi jesmo otvoreni za bilo kakvu suradnju i često smo znali još prije pandemije ići u stvari u škole na poziv učenika, odnosno učenika na poziv učitelja, nastavnika, dolaziti i konkretno u nekim razredima gdje je bilo potrebno možda vezano za neki cyberbullying ili za neke neprimjerene radnje na internetu, biti održati baš radionicu na tu temu. Tako da svakako mi smo otvoreni za suradnju i uvijek se nama možete obratiti, dakle putem i naše stranice ili našeg maila ili čak i putem Facebooka. Tu smo. Da, pa to bi bilo divno jer evo sami ste rekli da zapravo kroz radionice vi dobijete te povratne informacije od učenika, posebice naravno različite dobne skupine imaju različite evo i poglede na svijet interneta, tako da mislim da je to divno. Jedino me zanima, sad vi ste rekli one sve radionice koje imate i poludnevne boravke, to je sve u Slavoniji. Da li postoji mogućnost da se to evo, napravi takva jedna organizacija i u drugim dijelovima Hrvatske. Pa mi bih voljeli kada bih se mogli napraviti još podružnica i poput poludnevnih boravaka što smo sada po Slavoniji napravili. Za sad nam je središte u Osijeku. Mi smo 2015. godine imali veliko nacionalno istraživanje kada smo baš kolegica Mirna, također psihologinja i ja, prošle cijelu Hrvatsku. Škole upravo i osnovne i srednje i gdje smo napravili istraživanje sa Filozofskim fakultetom u Osijeku koji je bio tada partner na projektu i imali smo priliku vidjeti kolika je potreba škola za upravo ovakvim dijelom i edukacija i rada sa učenicima, tako da definitivno postoji potreba da se ovakvi centri otvore i dalje. Bez obzira sad koliko nam je nekih i negativnih stvari donijela ova epidemija, mislim da je donijela i ovu neku dobrobit da evo sada i ovo predavanje mogu čuti dakle, nastavnici iz različitih dijelova Hrvatske i to je neka sada prednost interneta. Rad sa djecom je tu malo teži, moram priznati online, ali i tu se možemo prilagoditi. Da, evo prilagođavamo se i mi isto odgojno-obrazovni djelatnici, znači nekako se svi prilagođavamo tom online okruženju i mislim da nam dobro ide. I zaista sada više nego ikada ovo promicanje teme sigurnosti u svim segmentima zapravo učeničkih života je jako važno. Sigurna sam kako ste se tijekom rada susreli sa svakakvim načinima povrede sigurnosti, pa me zanima koja je domena uopće rada Centra za sigurni internet vezana recimo za cyberbullying. Može li se
odgojno-obrazovni djelatnik obratiti centru ukoliko se dogodi nekakva vrsta nasilja, recimo je takvo nasilje. Znači, kakva su vaša iskustva? Jeste li već imali takve učenike i što vi? Da, nažalost imamo iskustva. Cyberbullying je prisutan stalno, evo to vam mogu reći. Neki je prepoznat, neki nije. I nažalost djeca su okružena određenim oblicima nasilja na internetu svakodnevno. Često dobivamo informaciju od učenika upravo putem ove naše besplatne linije 0800 600 666 da se ponekad i nasilje koje se dogodilo van interneta samo prebaci na internet kroz različite grupe mržnje ili izbacivanje nekog učenika iz grupe gdje se svi recimo dopisuju za školu ili slično, gdje dolazi do namjernog i sustavnog vrijeđanja određenog učenika, gdje dolazi do različitih, dakle, izmjena seksualno eksplicitnih fotografija koje onda dolaze na vidjelo u cijelom razredu. Dakle, bilo je svakakvih situacija gdje su nam se onda obratili i stručne službe škole, gdje su nam se obratili i nastavnici. I mi bi onda po potrebi i odlazili u te škole, radili sa učenicima kroz radionice, radili sa nastavnicima, ali najviše problema smo u biti naišli na to da u slučaju da se možda i ne prepozna nasilje, ili da se možda uzme kao neka komunikacija i zezancija između učenika, gdje to može otići u vrlo lošem smjeru. Tako da tu smo dosta često reagirali kako bi i škola napravila prijavu određenog nasilja i kako bi se bolje upoznala sa nekim smjernicama i kada škola treba reagirati, na koji način reagirati, kome se obratiti. Dakle, to je isto nešto što evo stavila sam upravo u prezentaciju, pa mogu vam to isto pokazati gdje možete to doći do tog materijala gdje konkretno su baš upute za smjernice o postupanju u slučaju elektroničkog nasilja. Nadam se da me čujete, malo mi je sve zamrznuto. Da, mrvicu prekida, ali nadam se da se ipak čuje. I na E, sad vas snimci čujem. se obično ti prijelazi i te male teškoće zapravo ne čuju i ne primjećuju. Što se tiče vašeg još rada, jeste li vi ikad možda sudjelovali na e-twinning projektima? A ja osobno nisam. Koliko znam moje kolege, ne znam da li jesu, ali ja osobno nisam. Aha, a centar? Centar za sigurniji internet kao takav mislim da isto nije. Da je ovo sada prva ovakva suradnja gdje smo pozvani u biti predočiti naš rad. E, onda smo odabrali dobru temu i dobre goste i nadamo se da će nakon ovog webinara biti poziva i da ćete biti aktivni sudionik. Evo, prije svega mi Ajde, ćemo vas ledim sigurno ja. pozvati i već planiramo. Tako da na neki način Super. obogatimo te naše aktivnosti i same projekte, jer tema i aktivnost vezana uz sigurnost na internetu i autorska prava je jedna od vrlo važnih tema tijekom e-twinning projekata i vrlo je bitna za procjenjivanje kvalitete e-twinning projekata i vjerujem da i to naši sudionici jako dobro znaju, tako da uvijek obraćamo veliku pozornost na to da ju odradimo i da ju pokušavamo ju uvijek odraditi na što bolji način u skladu s onim što znamo i možemo. Jel? Tako da svaka pomoć će nam dobro doći. Pa evo ja vas molim također, s obzirom da je prošli tjedan bio jako za vas naporan i zato smo i malo pomaknuli ovaj webinar jer ste bili stvarno jako, jako zauzeti, pa da nam predstavite svoje aktivnosti tijekom ovog tjedna i
malo pobliže opišete kakvi su bili rezultati. Vidjeli smo malo na mrežnim stranicama da je bio veliki odaziv. Pogotovo onaj kviz je bio ludnica za učenike. Evo, moji su vam I svi još nam je. sudjelovali. Da, ja bih samo podijelila ponovo ekran, samo ne znam. Da, dan sigurnijeg interneta za nas još uvijek traje, jer mi do kraja mjeseca u stvari zaprimamo radove škola i učenika na naš mail, ali sve u svemu jako zadovoljni odazivom ove godine. Mislim da je bilo najviše do sada. Ono što smo ove godine pripremili bilo je u stvari dosta izazovno, s obzirom na ovu situaciju sa epidemijom, tako da smo nekako nastojali kroz ove online predavanja obuhvatiti i djecu i mlade i stručnjake, a s obzirom na zaštitu, dakle, osobnih podataka, je bilo važno da se zaštiti mogućnost prisustva djece na samome webinaru. I mislim da smo dosta toga naučili i šta još možemo sve i napraviti i popraviti za sljedeću godinu, i mislim da će onda sljedeće godine biti još puno bolje. Ove godine, dakle, smo uz naše partnere koji su na projektu, a to je Dom zdravlja Osječko-baranjske županije i Nastavni zavod za javno zdravstvo Primorsko-goranske županije, dakle, organizirali webinar Jesi ti u digitalnoj džungli, gdje su nam, dakle, bili poznati youtuberi, influenceri, i tu je prisustvovalo preko 1000, dakle, sudionika, što od prijavljenih škola i što i učenika. Mi smo u biti ovom gospodinu Ivanu Radi Malajskom Tapiru dali ovu jednu ulogu moderatora, tako da on je jedini bio kod nas fizički, dok su ostali se spajali iz svojih domova, i on je bio taj koji ih je onda u stvari usmjeravao i radio s njima. Moram priznati da je to bilo stvarno jako izazovno, jer djeca u biti kada se ne vide, može se lako izgubiti taj doticaj s kim u stvari se i razgovara, i mislim da je tu i nastao problem gdje je možda je bilo malo i previše opuštena atmosfera. I na tome definitivno sljedeće godine je nešto što trebamo poraditi. S druge strane, zaštita o privatnosti i GDPR je nešto o čemu trebamo uvijek voditi računa, pogotovo kad se tiče djece i mladih, tako da tu smo nastojali onda zaštititi njihovu privatnost. Međutim, neki su se, kao što sam već spomenula, javljali putem četa, tako da to je, evo, bio jako veliki izazov. Međutim, bez obzira na to, mislim da je jako dobro prošlo i da je dalo dosta momenata i prilika gdje i sami nastavnici, ako su bili sa svojim učenicima, pratili, gdje su mogli onda različite stvari i prokomentirati i kritički samom sadržaju pristupiti i izazvati dodatne još neke rasprave vezane za teme koje su na webinaru govorili. Osim ovoga webinara, dakle, imali smo i webinar za stručnjake, gdje su osim naše psihologinje Kristine Krulić-Kuzman sudjelovale i doktorica znanosti Lucija Vejmelka sa Studijskog centra socijalnog rada i gospođa Ines Lozarović-Rukavina iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Primorske-goranske županije. I sam webinar je trajao sat vremena, vezan za jačanje kapaciteta stručnjaka za rad u digitalnom okruženju. On je imao jako veliki isto tako odaziv.
I svi ovi materijali u biti koji su bili prezentirani u samome webinaru i sam webinar je mislim već dostupan na našoj stranici snimka webinara, tako da i oni koji možda i nisu bili prisutni tada ga mogu pogledati naknadno. Osim, nisam stavila za kviz, da, posebno slajd sam zaboravila. Osim ovih dva webinara, dakle tu je bio kviz kojem je pristupalo više od, čini mi se, 10.000 djece i samim time mi smo u velikom jednom sada zadatku da sve povratne informacije i mailove sa kodovima sada svrstavamo. Pripremili smo ukupno 35 nagrada. 15 nagrada je direktno za učenike koji su sudjelovali u kvizu. Imamo još posebno nagrade i za nastavnike koji su dali svoj iznimni doprinos u obilježavanju i posebno za učenike u školi. I to vodi naša psihologinja također Lidija, koja se s time bavi. Nadamo se evo do kraja mjeseca da ćemo uspjeti sve iščitati i da će svi poslati na vrijeme. I za kviz smo znači već sad objavili tko su dobitnici, a što se tiče ovih literalnih radova i kreativnih radova koje su nam škole poslale, to će biti dakle sa početkom onda ožujka objavljeni dobitnici. To je evo ukratko nekako o danu sigurnijeg interneta. Još puno više i statistike i toga kako je bilo još možete vidjeti i na našim stranicama i na društvenoj mreži. Ja o tome ne bi puno dužila. Ono što bih voljela s vama još podijeliti je definitivno su ovi materijali i alati koje koristimo ako neko do sad još nije vidio. Dakle, na stranici csi.hr, Dan sigurnijeg interneta. Dakle, tu imamo posebno dakle, materijale koji se mogu koristiti, posebno što je namijenjeno grupi djeci, mlade i roditelji, posebno nastavnicima, profesorima i stručnjacima i posebno dakle, neki promotivni materijali koji smo mi još radili za osvještavanje o sigurnosti na internetu. Osim ove stranice koja je nastala u sklopu projekta, mi smo još napravili posebno edukativnu platformu sini.hr. Dakle, ovdje ćete moći vidjeti različite materijale. Ja ću sada izaći iz ovoga i probat ću baš otići na samu stranicu. Nadam se da vidite. Dakle, ovdje imate posebno dakle, za učitelje i stručnjake različite članke i također ovdje imate webinare, dakle, kojima možete pristupati, gdje možete više vidjeti što od medijske pismenosti, što o nekim drugim temama koje će vam sigurno, vjerujem, biti zanimljive. Kada odete na webinare, moći ćete izraditi korisnički račun, pristupiti ovome sustavu i na taj način onda pogledati još dodatno edukativne sadržaje koje imamo. Dakle, ovdje imamo i sa pravne strane, imamo suradnike koji su još radili, stručnjake iz različitih domena vezano upravo za sigurnost na internetu. Još jedna stranica koja je više namijenjena za one najmlađe, ali isto tako i za roditelje i za stručnjake, je Netica. Također naša stranica netica.hr. Tu se nalazi upravo ove smjernice o postupanju u slučaju nasilja putem interneta, što škola može napraviti, što u stvari svaki pojedinac za sebe može napraviti. Također ovdje je i digitalni priručnik u kojem se nalaze i različite i edukativne radionice upravo namijenjene za djecu i po dobnim skupinama odvojene. Imate i posebno još materijale čak i za one niže
razrede, tako da vjerujem da će vam ovo stvarno biti od koristi. Barem povratne informacije koje mi imamo od škola i stručnih suradnika, da je to nešto stvarno što im je onako jako, jako korisno u radu i da su jako zadovoljni ovim alatima. Dakle, ovo su ove smjernice koje možete naći na netica.hr. A što se tiče same medijske pismenosti, još malo o ovim autorskim pravima, ja bih voljela još istaknuti još dvije stranice, a to su medijska pismenost HR i djecamedija.org. To nisu naše stranice, ali su jako, jako dobre stranice od agencije za Agencije za elektroničke medije. Tako da tu možete isto tako jako dobrih materijala i vidjeti i dobiti. Tako da vjerujem da će vam i to biti izvor dobrih alata. I ovdje sam za kraj htjela popisati još da jednom vidite sve naše stranice na kojima možete pristupiti edukativnim materijalima, gdje se isto tako možete i nama obratiti, gdje imate i naše kontakte na koji način nam se možete javiti. Naša glavna stranica je cnzd.org, tako da evo mislim da sam sa ovime, nadam se, pokrila ovaj dio korisnih materijala. Jeste, da, hvala vam puno. Evo, vjerujem kako većina zapravo nije ni znala da ima toliko web stranica i toliko materijala, posebice evo i ovaj Sini.hr i Netica.hr, pa svakako pozivamo odgojno-obrazovne djelatnike da prouče te stranice, da vide, a i vas isto kao Centar za sigurni internet pozivamo da sudjelujete u eTwinning projektima, jer upravo je eTwinning platforma mjesto gdje se promiče baš ta sigurna komunikacija na internetu, sigurno korištenje interneta. Tako da vjerujem da ste i sami evo suglasni da vas zovemo i da ćete se rado odazvati našem pozivu, pa mislim da bi to bilo jako dobro, znači za naše učenike. Zanima me, kakvi su vam planovi za budućnost? Evo, jeste li sad, vidim tu puno različitih i web stranica, puno materijala, međutim, evo, sigurna sam da postoji još tu. Naravno. Pa evo, ovaj sada projekt koji provodim u sklopu Centra za sigurniji internet traje do kraja godine. U sklopu njega organiziramo sad već u 5. mjesecu, evo ovo je sad ekskluzivno, će biti konferencija upravo na ovu temu. Još je sada sve u pripremama, tako da sada polako krećemo s tim i na vrijeme će sve biti i objavljeno na našim stranicama i o načinu sudjelovanja i o temama. A osim konferencije, dakle, pripremamo različite aktivnosti, od toga da radimo online školu, dakle, za djecu i mlade. Ja sam konkretno u poziciji youth koordinatora, odnosno koordinatora za djecu i mlade na području, dakle, sigurnosti na internetu, tako da ja s njima onda radim ove edukativne aktivnosti. I kako svaki centar za sigurni internet u Europi, kojeg okuplja u stvari Better Internet for Kids, gdje možete isto vidjeti koji su sve ostali centri u Europi. Tu surađujemo onda s njima i tako da imamo aktivnosti onda i razmjene iskustava između različitih centara za sigurni internet. Radimo dalje, dakle, i na edukaciji stručnjaka, tako da ćemo pripremati vjerojatno i za jesen još jednu edukaciju. Odnosno, još ćemo sada vidjeti hoće li to biti ili neki okrugli stol ili konferencija, ali definitivno o svim našim aktivnostima i onome što ćemo raditi moći ćete uvijek pratiti na našim stranicama, dakle na csi.hr i na cnzd.org. To je vezano za, dakle, internet. Naravno, imamo još i drugih projekata koje radimo i na kojima smo. Ako vas bilo šta drugo još zanima iz, ne mora nužno biti interneta, ali neke druge domene kojima se bavimo, naravno i tu nam se možete javiti i obratiti.
Prekrasno i stvarno vrlo korisno, posebice zato što imate materijale i za najmlađe, znači male dobne skupine, pa sve do onih već gotovo odraslih naših srednjoškolaca. Evo, moram vam stvarno pohvaliti, odigrala sam onu društvenu igru. Imamo jedno odjeljenje u našoj školi u koje je pomoćno zanimanje, gdje su djeca s teškoćama. Bilo je smijeha, bilo je učenja prije svega, ali je bilo stvarno jako zabavno i svi smo zajedno igrali, eto. I ja sam se uključila, tako da je bilo posebno Super. zanimljivo. Hoću li stići nacrtat određeni crtež na vrijeme u 30 sekundi? Tako da, evo. Ne znam da li znate da je slogan ovogodišnjeg dana sigurnijeg interneta bio, vjerujem da svi znate, zajedno za bolji internet. Pretpostavljam da ste svi manje više to znali, pa evo čisto kao jedna mala digresija, pa htjeli bi vas pitati u chatu, možete li vi predložiti na ovoj poveznici također novi slogan za sigurni internet, pa ćemo možda i pomoći našem prijatelju Etvinninga za sljedeću godinu, pa vas pozivam da nam odgovorite Može. na ovaj izazov. Ja ću samo podijeliti ekran tako da možemo vidjeti te naše prijedloge. Nadam se da su nam još sudionici toliko pri snazi, jer znamo da je već 4 sata i da ste vjerojatno i odradili svoju jutarnju šihtu i nadamo se da će barem se jedan ovaj slogan pojaviti. Dobro, za sad ga nema. Moram napomenuti da slogan koji inače bude dolazi jel, od krovne organizacije, tako da Better Internet for Kids je stranica koju možete popratiti i oni su sad već u najavama za sljedeću godinu. Mislim da će čak opet biti isti slogan, nisam sigurna, ali ovo je već druga godina za redom sa A ovim. dobro, ovo nam očigledno za sigurniju budućnost. Dobili smo evo jedan hrabri odgovor. Bravo, hvala. Za to vrijeme dok čekam, Evo imamo i imamo u u četu. chatu, da vidimo. Ja ne vidim sad, s obzirom da dijelim ekran, vi vjerojatno vidite. Nema baš. Za vrijeme dok čekamo, samo ću podijeliti s vama kartu koju smo tražili da ispunite na samom početku, čisto da malo bacimo pogled od kuda nam sve dolazite. Pa evo, stvarno, ako malo pogledamo, pokrili smo manje više, pa ja ću reći 90% Hrvatske. Fali nam samo još malo ovdje, negdje dolje kod Dubrovnika Super. i oko Zadra, ali 3 su sata kad je počeo webinar i sigurno je da puno ljudi još i radi. Tako da smo jako zadovoljni i stvarno Super. se veselimo svakom novom webinaru i dometu našeg Etvinninga koji nas nekako sve zajedno i spaja i čini i kreativnijima i daje nam nekakvu ono dalje energiju za rad. Ok, ja ću sada prestati dijeliti. Ono što nam je ostalo još eventualno za kraj je sigurno i poveznica na našu evaluaciju koju vam je upravo Ana podijelila u samom chatu, a ja ću tu još samo podijeliti da tu bude isto. Evo, podijelila sam evaluaciju u chat, tako da vas molimo da ju ispunite. Žao nam, malo smo vas možda zatekli s pitanjem, sad odjednom slogan smisliti nije tako Kako lako. ćemo? Možda da su vas pitali neka druga pitanja, ali evo, dobro je. Da. To nam je onda za promisliti, evo, za domaću Dobro, zadaću ćemo ostavit ćemo, ostaviti evo, nek slogan. bude na ekranu Da.
Ana, molim te, i naša prezentacija sa još jednom poveznicom i našim kontaktima. Evo, nadamo se da ćete se pridružiti i u novim webinarima, novom setu vezanom uz prijatelje, gdje pripremamo već možda za 2 tjedna otprilike novi webinar sa novim prijateljima. I puno vam hvala, draga Vanja, što ste bili naš gost danas, što ste nam pokazali. Hvala A vama na što ste nam pokazali, pozivu. upoznali nas sa svim aktivnostima koje vaš centar radi. Ja moram priznati da puno toga nisam znala i da mi je otkrilo još neke vrlo, vrlo važne stvari koje sam malo i osvijestila u glavi i vrlo je važno isto tako i znati da imamo isto tako neku udrugu koja nam može pomoći u situaciji koja je svima izrazito teška i to su vrlo, vrlo zapravo teške, ozbiljne i vrlo važne stvari u životu svakog pojedinca. Evo, zahvaljujem se svim sudionicima što ste bili s nama ponovo. Snimka će biti na YouTube kanalu Etvinin Hrvatska za nekakvih 2 do 3 dana otprilike. I vidimo se uskoro, evo već 2. tjedan pripremamo jedan webinar u kojem ćemo ugostiti naše nastavnike sa primjerima dobre prakse i novim nekim idejama za etvinning projekte. Evo, još jedan put hvala Vanja, moje ime i hvala svima na sudjelovanju. Hvala vama. Hvala vama. Ugodan dan. Doviđenja.